Pripadnici vojske i turskih spasilačkih službi pronašli su olupinu aviona nedaleko od Ankare, a u kojem se nalazio i libijski general. Objavljeni su i prvi snimci s mjesta pada, gdje se može vidjeti kako se ostaci aviona nalaze svuda po zemlji. Jedan od spasilaca lampom je osvijetlio dijelove gdje se nalaze ostaci aviona, te je rekao kako se nalaze na širem području. Također, na snimcima koji su objavljeni nalazi se i razbacana obuća, kao i dijelovi odjeće osoba koje su se nalazile u avionu. Avion u kojem su se nalazili libijski načelnik generalštaba, general Mohamed Ali Ahmed al-Haddad i njegova petočlana pratnja, navodno je imao i jednog člana kabinskog osoblja i 2 pilota. On je danas boravio u Turskoj, gdje je obavio niz službenih posjeta. Glavno javno tužilaštvo u Ankari pokrenulo je istragu o padu aviona u kojem su se nalazili putnici, među kojima je bio i načelnik generalštaba Libije, general Mohamed Ali Ahmed al-Haddad, a koji je poletio s aerodroma Esenboga u Ankari i srušio se u okrugu Hajmana.